Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Info Novi Grad. Na samom početku svim građanima katoličke vjeroispovijesti čestitamo nadolazeći praznik Božić. U emisiji gledajte. Svečanom sjednicom i dodjelom priznanja obilježen dan općine Novigrad Sarajevo i 45. godišnjica. Ozvaničen završetak radova na sportsko-rekreacionom centru Zlatno polje u naselju Heroja Sokolje. Počeli radovi na rekonstrukciji dijela ulice Džemala Bjedića od prodajnog objekta FIS do spoja sa 10. transverzalom u Neđarićima. Općina Novigrad Sarajevo nastavlja podržavati višečlane porodice. Novčana podrška od po 500 maraka za još 44 porodice sa troje i više djece. Delegacija općine Novigrad Sarajevo u posjeti Novom Pazaru, dogovorena saradnja u oblastima obrazovanja, kulture, sporta i biznisa. U osnovnoj školi Skender Kulenović na Dobrinji održan humanitarni bazar i mala olimpijada. Decembar je mjesec kada obilježavamo dane naše lokalne zajednice, općine Novigrad Sarajevo. Na 45. godišnjicu osnivanja tradicionalno je održana svečana sjednica vijeća na kojoj su dodijeljena javna općinska priznanja, zlatna i srebrna plaketa Safet Hadžić te veliki broj zahvalnica. Bilo je govora i o najznačajnijim projektima realizovanim u proteklih 10 godina, a koliko je Semir Efendić načelnik ove općine. Sjednici su prisustvovali predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, članovi porodica šehida i poginulih boraca, ratni vojni invalidi, predstavnici kulturnih, obrazovnih i vjerskih institucija, ambasada u Bosni i Hercegovini, boračka udruženja i organizacije te mediji. Obilježavanju jubileja prisustvovao je i dr. Haris Silajđić, ratni ministar vanjskih poslova, nekadašnji predsjednik vlade Bosne i Hercegovine, predsjedavajući vijeća ministara i član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sjednicu je svečano otvorio predsjedavajući općinskog vijeća Novigrad Sarajevo Mirza Selimbegović, koji je pozdravio prisutne i svim dobitnicima čestitao na vrijednim priznanjima. Na ovoj svečanoj sjednici želio bih da govorimo i posvetimo malo više pažnje našoj budućnosti, a budućnost svake zemlje kao i naše zemlje su mladi, posebno i mladi i uspješni ljudi kojih mi, hvala Bogu, imamo u našoj općini i treba da im posvetimo više pažnje koju zaslužuju. Treba da svi zajedno kreiramo ambijent u kojem će mladi moći da rade, da ostvare svoje ambicije i da se ostvare u svakom smislu, a ne ambijent iz kojeg žele da odu. Treba da pričamo više i o pozitivnim stvarima i širimo optimizam, a imamo razloga za to. Istog razloga bi se ja zahvalio i Komisiji za odlikovanja na čelu sa našim Hađanom Konjom na jako dobro urađenom poslu kada je u pitanju ovogodišnja dodjela priznanja. I posebno zbog toga što su prepoznali naše mlade i uspješne među dobitnicima kojih imamo večeras ovdje i koje ćemo kasnije da vidimo, a oni su budućnost naše zemlje. Svim dobitnicima svakako čestitam i zahvaljujem se što možemo danas evo ovdje prezentovati i da smo općina dobrih, a i uspješnih ljudi i apelujem da svi budemo primjer i lični i profesionalni primjer i širimo optimizam i budemo dio pozitivnih promjena i kreiranje boljeg ambijenta. Načelnik općine Semir Efendić govorio je o razvojnim projektima koji su se realizirali u općini u proteklih 10 godina, među kojima je završetak izgradnje bazena u naselju Dobrinja te okončanje radova na izgradnji sportsko-rekreativnog centra Zlatno polje u naselju Heroja Sokolje, gdje je završeno i proširenje glavne saobraćajnice. Od 2013. godine pa evo do 2022. godine svake godine organiziramo dan općine Novi Grad. To je dakle jedna decenija, jedna dekada, a film koji smo imali priliku vidjeti zapravo na najbolji način pokazuje šta smo to radili u Novom Gradu u proteklih 10 godina. Iza nas su dvije godine kada je bila korona, sve je bilo malo drugačije, ne mislim na ovu 22. godinu, već na 20. i 21. Dakle, jedan neobičan, težak period za sve nas, ali smo i to vrijeme prošli, uspjeli da se snađemo onako kako je to bilo najadekvatnije u trenutku od nas kao lokalne zajednice uz pomoć svih drugih institucija i nekako može se reći da je 2022. godina vraćanje u normalu ili stabilizacija nakon svega onoga što je značila korona i sve ono što se je dešavalo. Bilo je nekoliko događaja koji su posebno obilježili godinu. Falio nam je taj susret sa prvačićima. Mi smo općina sa najviše djece koja se upišu u prvi razred u Bosni i Hercegovini, dakle više od 1350 prvačića ove godine smo ponovo imali u centru Safet Zajko i zaista jedan prelijep dan
je bio, ja ga ne mogu zaboraviti, posebno zato što smo dvije godine bili bez prilike da tako se družimo sa našim najmlađima. Krajem mjeseca augusta otvorili smo bazen na Dobrinji, otvoreni bazen na Dobrinji, koji će, siguran sam, tek od naredne ljetne sezone predstavljati jedno veliko uljepšanje u životu i svakodnevnici svih generacija koje nam dolaze, kako u Novom Gradu, tako i u Sarajevu, ali i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovo što smo mi radili u Novom Gradu u proteklih 10 godina zapravo je za mene, a trebao biti za sve nas, jedan dokaz da je moguće napraviti ili ostvariti svoje snove ovdje gdje jeste. Dakle, mnogo naših građana imaju želju, ambiciju, pa čak veliki broj njih i odlazi negdje drugo kako bi živio snove koje je ostvario neko drugi, kako bi koristili benefite nečega što su napravile neke druge generacije, drugih ljudi, ali nažalost svi naši ljudi koji odu u 2 ili 3 generacije će se izgubiti. Nestaće, dakle, u toj masi svijeta u koji odu. Ja sam mišljenja da mi ovdje, kod nas, možemo i trebamo ostvariti naše snove. Da možemo realizirati, dakle, mi smo toliko od toga napravili u Novom Gradu da je to dokaz i pokazatelj da nema potrebe da se negdje ide, a da se živi ugodno, da ostvarite sve što želite. Dakle, evo, negdje od obdaništa koji smo mnogo izgradili u proteklom periodu, jako modernih, preko škola u koje smo isto tako mnogo ulagali, stipendiranje učenika, studenata, izgradnje sporta i sportskih objekata, razvoja biznisa, dakle, kroz cijeli život stvara se prilika ljudima da oni ono što bi tražili negdje drugo ostvare upravo ovdje. Na sjednici su uručene 2 pojedinačne i 1 kolektivna zlatna plaketa Safet Hadžić. Pojedinačna zlatna plaketa Safet Hadžić dodijeljena je najuspješnijem olimpijcu i viceprvaku u olimpijskom tekvondou Nedžadu Kusiću za izuzetne sportske rezultate i promociju općine Novigrad Sarajevo kao i Bosne i Hercegovine. Prije svega, naravno, želio bih da se zahvalim općini Novi Grad i stručnom žiriju koji je prepoznao moj rezultat i dodijelio mi ovo priznanje. Ovo je svakako jedan od motiva koji će učiniti da se ja što više trudim sljedeće godine i da ostvarujem još bolje rezultate kako bi ponovo dobio isto priznanje. Također, još jedno veliko hvala načelniku opštine Novi Grad Sarajevo, Semiru Efendiću i predsjedavajućem Vijeću skupštine. Koji su obezbijedili prostor za građenje tekvondo centra u sportsko-rekreativnom centru Safet Zajko, za koji nadam da će se izgraditi sljedeće godine. I tekako to je jedna velika stepenica za tekvondo savez, jer i tekako će da utiče na infrastrukturu tekvondo sporta u Bosni i Hercegovini. Tako da u budućim godinama možete da očekujete još više sportista i šampiona u tekvondovu. Pojedinačna zlatna plaketa Safet Hadžić posthumno je dodijeljena doktoru Galibu Plehi za izuzetan humanitarni doprinos i pomoć stanovništvu općine Novigrad Sarajevo. Doktor Pleho izgubio je život 1993. godine uslijed granatiranja, čekajući hranu i lijekove ispred Doma zdravlja Novigrad. Kolektivna zlatna plaketa Safet Hadžić dodijeljena je Fantasy Group za razvoj informatičkog nastavnog plana na području općine Novigrad Sarajevo. Naselje Heroja Sokolje donedavno nije imalo niti jedan sportski ili rekreativni sadržaj, te se iz tog razloga krenulo u realizaciju vrlo značajnog projekta izgradnje sportsko-rekreacionog centra Zlatno polje. U toku 2 budžetske godine u 2 faze odvijali su se radovi da bi samo otvorenje centra simbolično bilo upriličeno na Dan općine Novigrad Sarajevo. Povodom dana općine Novigrad Sarajevo 16. decembar i 45. godišnjice od njenog osnivanja, ozvaničen je završetak radova na sportsko-rekreacionom centru Zlatno polje u naselju Heroja Sokolje. Tim povodom općinski načelnik Semir Efendić sa saradnicima, učenicima i nastavnim osobljem osnovne škole Sokolje obišao je sportske terene. Ovom prilikom načelnik Efendić kazao je da ova godina u kojoj se radila rekonstrukcija glavne ulice kroz naselje Sokolje u ulici Numan Pašeću Prilića u dužini od oko pola kilometra, te da se može reći da su uslovi života u ovom naselju mnogo bolji nego što su bili ranije, a posebno je istakao gradnju sportsko-rekreacionog centra Zlatno polje. Istakao je da će ovo mjesto biti prilika za rekreaciju i stvaranje lijepih uspomena za budućnost. To je veliko novogradsko naselje, kako samo ime govori, naselje Heroja, koje je posebno stradalo
u ratnim godinama bile na prvoj liniji odbrane. Nakon što su kuće obnovljene, stanovništvo se vratilo, izgrađena je škola, međutim nije postojalo nikakvih sportskih ili rekreativnih sadržaja. Radi se zaista o velikom naselju koji nije tako blizu ostalim dijelovima općine gdje imamo takve sadržaje. Bilo je za nas značajno da uđemo u jedan ovakav projekat, realizirao se kroz dvije faze u toku dvije budžetske godine. Prva faza je bila stabilizacija terena, obzirom da se radilo o jednoj manjoj padini koja je nakon toga sanirana, teren je doveden u stanje, evo da kažemo, ravnice, gdje se onda pristupilo radovima na izgradnji sportskih sadržaja. Tu imamo fudbalski teren sa umjetnom travom i tribinama, košarkaško igralište sa plastičnom podlogom, trim stazu za trčanje, vanjski fitness kao i stolove sa stonim tenisom. S druge strane, pored škole nalazi se i dječje igralište. Moram reći da u narednoj godini planirano još da se izgradi parking i sama prilazna saobraćajnica. Ovo je godina u kojoj smo radili rekonstrukciju glavne ulice kroz Sokolje Numan Pašeću Prilića u dužini od oko pola kilometra, tako da evo možemo reći da uslovi života u ovom naselju sigurno od ovog dana i od ove godine će biti mnogo bolji nego što su bili ranije. Posebno kažem za naše najmlađe, oni će odrastati na ovom mjestu i važno je da imaju lijepe uslove, da je to sigurno, da je ograđeno, da roditelji mogu bezbrižno da ih ostave, da se ovdje igraju i sami se možete uvjeriti o kako lijepom prostoru se radi. Za nas je osvanio zaista jedan ipak lijep dan, jer smo doživjeli da u našem naselju mjesna zajednica, odnosno mjesnoj zajednici naselja Heroja Sokolje, imamo jedan ovakav kompleks. Nadam se u budućnosti da će odavde poteći mnogi sportski talenti i da će naša djeca ponijeti najljepše uspomene. I tako će najmlađi stanovnici ovog naselja svoje slobodno vrijeme provoditi na najbolji mogući način. Pa s obzirom da smo treninge imali u sali i ljeti, imamo primjera fudbal ranije i onda odbojku i to se izmiješa i baš termini nisu okej. Sad kako imamo naš centar, bit će malo lakše za sve treninge. Da, ovo je fenomenalno. Recimo na stari tamo teren on je bio betonski, lako se padne i udari. Sad ovo ima dosta više igara. Šta ti se najviše sviđa ovdje? Šta ćeš najčešće igrati? Fudbal i stoni tenis. Sviđa mi se i najčešće još igrati fudbal. Pa znači mnogo, s obzirom da treniram odbojku već dvije godine i na primjer ljeto ovako kad su velike vrućine ili nešto, potrebno je da zraka uzmemo, unutra se zagrije, onda lakše nam je van da igram, pa smo igrali gore na terenu, međutim bude često zauzeto zbog dječaka koji fudbal igraju, tako da mnogo znači. Pa to mi je mnogo znači zato što smo na prošlom terenu jako loš, betonski teren i koševi su jako loši, otkinuti, ovdje je puno bolje. Naselje Heroja Sokolje je jedno od najvećih naselja u padinskom dijelu općine Novigrad Sarajevo sa oko 5000 stanovnika, a općina Novigrad Sarajevo nastoji da u svim dijelovima općine osigura građanima prostor za igru, sport i rekreaciju. U toku su radovi na rekonstrukciji dijela ulice Džemala Bjedića od prodajnog objekta FIS do spoja sa 10. transferzalom u Neđarićima. Osim proširenja saobraćajnih traka, sa desne strane će biti izgrađena pješačka staza te rekonstruisana javna rasvjeta. Radi se o najoštećenijem dijelu veoma frekventne ulice Džemala Bjedića, koja trenutno nema pješačku stazu i lošem je stanju. Saobraćajnica je uslijed vremenskih uticaja i saobraćajnog opterećenja vidno oštećena, te je predstavljala veliki problem vozačima i pješacima. Projektom rekonstrukcije ulice Džemala Bjedića planirano je da ista bude izvršena u dužini od 410 metara. Dakle, također planirano je da u okviru predmetne saobraćajnice bude izvršena i izgradnja pješačkih staza, dakle sa desne strane je te rekonstrukcija rasvjete kao i izgradnja kolektora za odvodnju površinskih voda. Investiciona vrijednost projekta je 626.000 konvertibilnih maraka, dakle ovim projektom planirano je da bude izvršena rekonstrukcija postojeće dotrajale kolovozne konstrukcije koja je u značajnoj mjeri bila oštećena uslijed teškog saobraćajnog opterećenja kao i neriješene površinske odvodnje na ovom dijelu obzirom da nije bio izrađen kolektor za odvodnju površinskih voda. Dakle, nakon što bude završena predmetna saobraćajnica, ista će biti, dakle, pogledajući u poprečnom profilu, imat će dvije saobraćajne trake širine po 3,5 metra, dakle ukupno 7 metara širine i pješačku stazu, dakle sa desne strane, širine 1,60 m, a prethodno nije bila izgrađena ni pješačka staza. Također bit će rekonstruisana javna rasvjeta na ovom dijelu saobraćajnice kao i zamijenjene postojeće instalacije koje će biti u ovom slučaju van trupa saobraćajnice te će se u slučaju bilo kakvog kvara moći njima pristupiti bez kopanja na samoj saobraćajnici.
Dakle, postavljeni su ivičnjaci sa jedne i sa druge strane i do sada su izvedeni radovi, dakle, ukupno dužine nekih 200 metara. Po okončanju, odnosno po ostvarenju povoljnih vremenskih prilika, obzirom da je sada zimska sezona, pristup će se nastavku radova, dakle, na rekonstrukciji ove saobraćajnice. Predmetna saobraćajnica predstavlja kapitalni projekt općine Novigrad Sarajevo, Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo i Direkcije za puteve kantona Sarajevo, ali je i strateško opredjeljenje općine Novigrad Sarajevo i partnera na ovom projektu. U narednoj fazi možemo očekivati da se pristupi započinjanju radova na projektima izgradnje kružnog toka iza mojih leđa, gore, dakle, na spoju ulica Džemala Bijeća, 9. transverzale i Ive Andrića, kao i kružnog toka u nastavku, dakle, rekonstruisane ulice Džemala Bijedića, dakle, kod Grasa na spoju ulica Džemala Bijeća i Srđana Aleksića. Tako da će ovaj dio novog grada i kantona zaista dobiti jednu modernu saobraćajnicu sa potpuno novim asfaltom u dužini od nekih otprilike možda 2 km. Dakle, potpuno novi rekonstruisane saobraćajnice, bezbjedne za kretanje pješaka kao i svih učesnika u saobraćaju, osvjetljeni kao što to građan kantona Sarajevo uopće Novi grad zaslužuju. Projekat je od izuzetnog značaja za odvijanje motornog i pješačkog saobraćaja, jer se radi o izuzetno frekventnom dijelu općine Novigrad Sarajevo. A radovi na izgradnji dječjeg igrališta u mjesnoj zajednici Alipašin Most 2 privedeni su kraju. Ugrađen je savremen dječji mobilijar te je igralište osvjetljeno. Jedna od tačaka donesene strategije općine Novi grad Sarajevo je teritorijalna pokrivenost općine sadržajima za djecu i rekreaciju, to jeste da na prostoru svake mjesne zajednice postoji bar po jedno dječje i sportsko igralište. Na području mjesne zajednice Alipašin Most 2 do danas nije postojalo dječje javno igralište, te su resorne općinske službe u prethodnom periodu pronašle adekvatnu lokaciju za gradnju istog, te je izvršena eksproprijacija i rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Nakon izrade projektne dokumentacije i ishodovanja potrebnih saglasnosti i odobrenja za građenje, ove godine su počeli radovi koji su ovih dana privedeni kraju. Zbog geometrije terena sam projekat zahtijevao je relativno veća financijska sredstva. Ugrađen je savremeni dječji mobilijar te igralište osvjetljeno. Ugrađena je gumena sigurnosna podloga, sve prema standardima. Nakon završetka radova će se provesti tehnički prijem te će igralište biti otvoreno za korištenje i predato javnom kantonalnom komunalnom preduzeću Park na održavanje. Za podršku višečlanim porodicama iz općinskog budžeta za ovu godinu izdvojeno je 110 miliona maraka. Pravo na ovaj vid novčane podrške u ovoj godini ostvarile su 162 porodice. Za još 44 porodice koje su dobile blizance, treće i svako naredno dijete u zgradi općine Novigrad Sarajevo upriličen je prijem i dodjela rješenja za dodjelu novčane pomoći u iznosu od po 500 konvertibilnih maraka. Među porodicama kojima su uručena rješenja, 23 porodice dobile su treće, 10 porodica četvrto, jedna porodica peto, dok su dvije porodice dobile 600 dijete. 8 porodica dobilo je blizance. Za podršku višečlanim porodicama iz općinskog budžeta za 2022. godinu izdvojeno 110.000 konvertibilnih maraka, a pravo na ovaj vid novčane podrške u 2022. godini ostvarile su ukupno 162 porodice. U ovoj 2022. godini uradili mnogo posla, jeli, i za porodilje, i za djecu, i za sve ostale gdje je služba nadležna. Znači, poznato je da smo mi ove godine, jeli, dobili na osnovu raznih zakona dodatan posao, pa je li dječji doplatak sa federalnog nivoa 103 nešto zaradena maraka, porodilje, što mi je jako, ovdje sam istakao, jako mi je drago da su izjednačene porodilje koje rade i porodilje koje ne rade, to smo godinama pisali da se izjednače, evo, one su izjednačene, 996 maraka iznosi ta porodilja naknada i to je nešto što stimuliše ovaj rađanje nove djece, zasnivanje novih porodica i ovo. To su neke pronatalitetne mjere koje smo i mi također radili. Osim ovoga imali smo javni poziv pa smo za kojima četvero, petero, šestero, sedmero djece davali neke jednokratne pomoći koje nisu baš bile ni skromne. Od velikog značaja je ova vrsta naknade za porodice sa više djece. Pa vjerujte, znači dosta, ona, zato što obzirom znači da radim u privatnom sektoru, tako da mi dosta znači, ja i supruga, dosta nam, znači,
pomoći nam znači, u budućnost to da bar godinu dana to da se snađemo dok malo djeca ne stasaju. Ova opština dosta toga daje, znači odnos na druge opštine i savjetuju da svi se znači, ogledaju na ovu opštinu, znači da bi davali ista sredstva da to pomognu porodicama. Ja sam sad došla na četvrto dijete, pa ako Bog da možda i pitao. Baš upravo, mislim, puno mi znači ovo sve što su dali za porodilje. Podrška porodici i natalitetu mjera je koju općina Novigrad Sarajevo provodi od 2015. godine. Ovom mjerom nastoji se pružiti podrška roditeljima koji su se opredijelili da imaju višečlanu porodicu. Sarajevo i Novi Pazar bratski su gradovi, a korak je to i ka bratimljenju ovog grada sa općinom Novigrad Sarajevo. Stoga je općinska delegacija prvi put organizovala posjetu Novom Pazaru. Osim sastanka sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem, načelnik općine Novigrad Sarajevo Semir Efendić sa pomoćnicima je obišao nekoliko značajnih lokacija u Novom Pazaru. Novigrad Sarajevo kao općina i Novi Pazar kao grad, osim što imaju sličan broj stanovnika, povezuje ih i slična infrastruktura, te poslovi i problemi kojima se bave ove lokalne samouprave. Stoga je tema za razgovor bilo i više nego dovoljno. Gradonačelnik Biševac i načelnik Efendić razmijenili su iskustva i otvorili brojne mogućnosti za buduću saradnju. Pored toga što je grad Novi Pazar i grad Sarajevo bratimljeni, mi smatramo da to treba i mogu biti i općina Novi Grad sa gradom Novi Pazar, obzirom da je kod nas administracija nešto drugačija, pa u ovim gradovima gdje unutar grada postoje općine, malo je posla koji u suštini radi gradska uprava, uglavnom je sav posao lokalne samouprave na općinama i lokalnim zajednicama. Delegacije su razgovarale o izgradnji infrastrukture, jer je u oba grada izgradnja u zamahu. Obzirom da je bio prisutan naš pomoćnik za urbanizam iz općine Novi Grad, razgovarali smo o tome na koji način omogućiti, olakšati nove investicije, izgradnju koje za sobom pokreću mnogo toga. S druge strane imamo već problem na tržištu rada, odnosno nedostatka građevinskih radnika koji je evo interesantno izražen i ovdje, a i u Bosni i Hercegovini. Dakle, eto, razgovarali smo malo oko i samih uslova gradnje, šta je to što grad učini da bi se neka izgradnja desila. Zajednički raditi na kreiranju mogućnosti za partnerstvo u oblasti obrazovanja kroz osnovne i srednje škole te uspostavljanje saradnje Kulturnog centra Novi Pazar sa ustanovama kulture u Bosni i Hercegovini neki su od planova za buduću saradnju. Upoznali smo načelnika i njegovu delegaciju sa stanjem u Novom Pazaru što se tiče privrednom, političkom, kulturnom, sportskom i razgovarali smo o mogućnostima saradnje dva grada Novog Pazara i Novog grada u Sarajevu, tako da ima dosta prostora za saradnju. Pre svega razgovarali smo o kulturnoj saradnji, o saradnji škola iz Novog Pazara, osnovni i srednji, kulturnog centra, tako da ćemo rado uzvratiti pozivu poslije nove godine da ono što se danas dogovorili da realizujemo u narednom periodu. A u narednom periodu, osim na povezivanju ljudi iz trgovine i sporta, radit će se i na polju biznisa. Postoje duge istorijske i svake druge trgovačke veze između ovih gradova. Na nama je da ih malo ojačamo, osnažimo, da učinimo to da ljudi više posjećuju i Sarajeva, Novi Pazara, iz Novog Pazara, Sarajevo. Nakon sastanka delegacije su obišle glavni park, gradski Bedem, Kulu Motrilju i Staru Čaršiju, te uz neposredan razgovor dogovorili uzvratnu posjetu delegacije iz Novog Pazara općini Novigrad Sarajevo. A mališani iz osnovne škole Skender Kulenović na Dobrinji zajedno sa svojim roditeljima organizovali su tradicionalni zimski bazar. Djeca su prodavala ručne radove, kolače, sokove, a istovremeno se družili igrajući PlayStation, učestvujući na mini olimpijadi dok su roditelji bili pozvani da daruju krv. U osnovnoj školi Skender Kulenović održan je 13. humanitarni bazar. Pored proizvoda koje su djeca pripremila sa svojim roditeljima, mogli su se kupiti i proizvodi iz radionice Zimska čarolija. Ukrase su napravili djeca koja pohađaju inkluzivnu nastavu. Mi imamo posebnu čast i zadovoljstvo da predstavimo radove iz naše inkluzivne radionice koji smo održali u srijedu u prostorijama naše škole. Radili su djeca u inkluziju, uz vršnjačku podršku, svoje nastavnike i roditelje. Posebno smo sretni i zadovoljni što smo dio ekipi i što zajedno činimo dobro.
jer sav novac koji se prikupi sa prodaje humanitarnog bazara ide za potrebe stipendiranja darovite djece i djece u potrebi. Također imamo i darivanje krvi, znači za sve roditelje koji su zainteresovani, malu olimpijadu i takmičenje u PlayStationu, naravno sad FIFA 2023, to je ovim starijoj djeci najinteresantnije. Sva sredstva, znači, koja se prikupe na bazaru se koriste stvarno u humanitarne svrhe za poboljšavanje, znači, kvaliteta školovanja naše djece. Znači, mi na taj način finansiramo od škole skijanja, koja je, kao što znate, obavezna za sve škole, međutim, sve škole nemaju pancarice, nemaju kacige, roditelji moraju to iznajmljivati i davati svoj novac, tako da mi kao vijeće roditelja tu pomažemo. Pomažemo u talentovanoj djeci, pomažemo djeci koja pohađaju inkluzivnu nastavu i pomažemo naravno u slučajevima kada se desi smrtni slučaj u porodici ili kad dođe do teške povrede djeteta ili roditelja. Učenici osnovne škole Skender Kulenović uživali su sa svojim roditeljima na bazaru i bili sretni što mogu pomoći svojim vršnjacima. Prodajem evo narukvice i privjeske. Pravila sam ja i mama mi malo pomogla. Prodajem bombice. Nekako puno je bolji nego prošle godine, jer ne moramo novac zavati nego ove žetone. Jer ne trebamo ne diramo novac po rukama, a jer prodajemo hranu. Super mi je, puno je više ljudi, sve je veselije nego prošle godine. Eto. Ja sam danas donijela mafine i ove kifce. Kifce sa sirom, nana i mama su mi ovo pomogle. Tata mi je napravio šolje i ja sam donijela neke rajfove jer mi nisu trebali, pa sam ih donijela da ih prodam. Ovaj mi se bazar više sviđa nego prošli, zato što isto ima ovih tokena, a i braća su mi prvi razred pa su i oni došli tamo, samo što mi je žao što je jedan se razbolio pa nije mogao da dođe. Ja prodajem mafine. Pa da. Malo mi je tata pomagao. Danas sam ponosan na osnovnu školu Skender Kulenović, na njihove učenike, nastavno osoblje. Ovo je klasičan primjer, pozitivan primjer rada u zajednici. Ovo je primjer za sve nas, sa nivoa škole i djece koja to lijepo radi, tako možemo svi raditi za zajednicu. Ovi vrijedni dječaci i djevojčice uživali su u stvaranju ovih radova i pomisli da će pomoći onima kojima je pomoć potrebna i pokazali da se humanost uči od malih nogu. U realizaciji su učestvovali učenici, roditelji, vijeće roditelja, vijeće učenika, uposlenici i menadžment škole. Veliki broj učenika, roditelja i stanovnika naselja odazvalo se da podrži bazar i sve ono što su vrijedni učenici i uposlenici škole pripremili za goste. Pred kraj emisije jedna informacija. Sarajevska kina otvaraju vrata besplatno 27. decembra. Kino Novi Grad i ove godine dio je ovog posebnog događaja. Zajedno slavimo filmsku umjetnost. Budite dio Noći kina i besplatno uživajte u filmovima. Dakle, 27. decembra u 17 sati bit će projekcija animiranog filma Šape gnjeva, legenda o Henku, o 20 sati igranog filma Amanet, reditelja Mirze Begovića. Iz kina Novi Grad napominju da rezervacije ulaznica nisu moguće. Preuzimanje istih bit će moguće 27. decembra, a radno vrijeme blagajni je od 16 sati. Po osobi je moguće preuzeti 3 ulaznice. I sa ovom informacijom završavamo još jedno izdanje naše emisije Info Novi Grad. Budite sa nama i iduće sedmice u isto vrijeme. Doviđenja!